Dobar vam večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ove vijesti donosimo u nastavku. HDZ s partnerima relativni je pobjednik parlamentarnih izbora. Prema još uvijek neslužbenim rezultatima, u četvrtoj izbornoj jedinici osvojili su 7 mandata, SDP-ova koalicija 4, Domovinski pokret 2 i 1 mandat Most. Igor Andrović osvojeni saborski mandat namjerava zamrznuti i dalje obnašati dužnost Virovitičko-podravskog župana. Kasni plaća, nema narudžbi, a sada uprava tvornice prodaje i strojeve. 70 radnika virovitičke tvrtke Sano Obuća upozorava na teško stanje u tvornici koja se, čini se, gasi. Za projekte braniteljskih udruga Virovitičko-podravska županija izdvaja 32 tisuće eura. Financiraju komemoracije, hodočašća, sportske aktivnosti koje čuvaju tekovine Domovinskog rata. HDZ 61 mandat, SDP-ova koalicija 42, Domovinski pokret 14. Te tri stranke i njihovi koalicijski partneri, prema još uvijek neslužbenim rezultatima izbora, osvojili su najviše saborskih mandata. Virovitičko-podravska županija dio je četvrte izborne jedinice u kojoj je HDZ osvojio 7 mandata, SDP-ova lista 4, Domovinski pokret 2 te 1 mandat Most. Iz iste županije najviše preferencijalnih glasova dobio je aktualni župan Igor Andrović, 6857. Osim njega, za sad u Sabor ulazi i HDZ-ov kandidat i dosadašnji saborski zastupnik Josip Đakić. Relativni pobjednik parlamentarnih izbora je HDZ, koji je s partnerima osvojio 61 mandat. SDP i koalicijski partneri osvojili su 42 mandata, Domovinski pokret 14. Ove tri stranke dobile su najveći broj mandata uz visoku izlaznost od 62,3%. Građani zadovoljni, no smatraju da može i bolje. Zadovoljan jesam, jer a sad da li će promjene biti, neću, ne znam, bit ćemo sve. Što kažete na vrlo visoku izlaznost na izbore ove godine? Pa to je dobro. To je dobro. Bitno da su ljudi shvatili da bi trebali izglasati. Ja mislim da se mora nešto bolje promijeniti. Nije to bilo loše tako ni do sada, ali mislim da mora ići na bolje. Da je samo manje korupcije te i lopovluka i to pravosuđe da kaže stop, dosta je. Ko je kriv, nek odgovara za to. Nisam pratio uopće izbore. Zbog čega? Zato što su me političari razočarali. Mislite da niste nikome mogli dati svoj glas na ovim izborima? Pa niko se nije pokazao kao neko ko bi mu mogao dati svoj glas. Ja mislim da bi trebalo ići na bolje. Da će što ih više ima, da jedni druge, kako da kažem, da ih sprečavaju, da nema toliko krađe i lopovluka. Naša zemlja je prekrasna, samo treba s njom znati upravljati. U Virovitičko-podravskoj županiji kao dijelu četvrte izborne jedinice glasovalo je gotovo 60% birača. HDZ s partnerima je osvojio 7 mandata, a najveći broj preferencijalnih glasova u izbornoj jedinici dobio je Ivan Anušić, 37.547 glasova. S područja Virovitičko-podravske županije 6.857 preferencijalnih glasova osvojio je aktualni župan Igor Andrović. Nekako smo se možda potajno i nadali da bi mogli dobiti i 8 mandata, kako je to bilo i 2020. Međutim, ulaskom u našu izbornu jedinicu 60.000 birača iz Koprivničko-Križevačke, to možda i, evo, i nije bilo ovoga moguće, ali zadovoljni smo izuzetno sa 7 mandata, tako da je to veliki uspjeh i u četvrtoj izbornoj jedinici. I evo, što se tiče naše županije, mi smo tu ostvarili najbolji rezultat do sada. Svi gradovi, svaka općina, Hrvatska demokratska zajednica je pobjednik ovih izbora. U istoj izbornoj jedinici SDP je s partnerima osvojio 4 mandata, a Mate Vukušić, koji je bio peti na izbornoj listi, dobio je 1171 preferencijalni glas. Mi jesmo napravili iskorak u odnosu na zadnje izbore, gledano na nacionalnoj razini.
Naravno da nismo zadovoljni sa 42 mandata, očekivali smo puno više. Na zadnjim izborima smo bili peta županija po uspješnom rezultatu što se tiče SDP-a, nije to malo, 20 županija plus grad Zagreb. I sad smo kao izborna jedinica u gornjem dijelu, mislim da smo među četiri županije, odnosno četiri izborne jedinice, i mi kao Virovitička županija imamo bolji rezultat, sad ću reći, nego onaj istočni dio, ali dobro, to je naša ekipa, to je naš tim. Ušlo je četiri zastupnika. Dok su dva mandata osvojili Domovinski pokret i jedan mandat Most. S obzirom na rezultate, u Hrvatski sabor s područja Virovitičko-podravske županije direktno su ušli Virovitičko-podravski župan Igor Andrović i dosadašnji saborski zastupnik i sedmi na HDZ-ovoj listi Josip Đakić. Moj plan je da ja zamrznem svoj status, barem još na godinu dana dok sam ovdje župan. Umjesto mene će u sabor ići gospođa Vesna Bedeković, a onda evo kada mi prođe mandat ovdje župana, onda ćemo vidjeti što i kako dalje. Sada još samo preostaje vidjeti tko će s kime koalirati. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković poručio je danas da će građani vrlo skoro doznati s kime će HDZ formirati novu većinu u Hrvatskom saboru. Teška situacija u tvornici cipela Sano Obuća u Virovitici primorala je gotovo 70 radnika da o svome problemu izvijeste javnost. Gotovo mjesec dana ne dolaze na posao jer nemaju što raditi. Kasni im plaća, a tvrtka je sada započela prodavati strojeve i to im ističu ne uljeva nikakvu nadu za povratak na radno mjesto. Uprava pak smiruje strasti, ne bježe od odgovornosti i obveze isplate plaća koje, kako kažu, kasni jer im kupci nisu platili isporučenu robu. Pozivaju se i na zakonsku regulativu prema kojoj radnike ne mogu otpustiti dok se ne ispune svi uvjeti za otkaz ugovora i prijavu radnika na evidenciju Zavoda za zapošljavanje. Jedno je za sada sigurno. Bez obzira na formalnu proceduru, 70-ak radnih mjesta u Virovitici već je ugašeno. Poluprazna tvornica bez ljudi i strojeva. Ovako sada izgleda virovitička tvrtka Sano Obuća, čijih je 70-ak radnika ostalo bez zaslužene plaće. Eva u ovoj tvornici radi već više od jednog desetljeća, a da stvar bude još gora, ovdje je zaposlen i njen suprug. Mijenjano je rukovodstvo, promijenjeno ime firme, rečeno da nema novaca, do tad je sve bilo sve štimalo, svaka plaća redovito, nakon toga odjedanput ne dobiva se, nemaju novaca, nema posla, pa nas pošalju doma, pa hoćemo se vratiti, nećemo se vratiti i tako. Evo, i to je tako sada cijelo vrijeme. Posljednja im je plaća za veljaču isplaćena 15. ožujka. Sljedeću i dalje čekaju, no kako kažu, sve je manje strpljenja. Ružica i Marija u tvornici rade već 13 godina, no ovakvu situaciju ne pamte. Prije je bilo milina zaraditi, dok smo imali, znači, direktora koji je sve vodio, besprijekorno je, znači, vodio, mi smo znali raditi po 1000 pari. Sad je katastrofa. Znači, vodstvo se mijenjalo, iz dana nam se lagalo da će biti bolje, da će se dizati plaće, no međutim, od toga ništa nema. Nije nam jasno zašto nam se onda obeća, znači, rečeno nam je plaća će biti 15. Nije bila. Danas nam je rečeno da se na tom radi, evo, nema naših strojeva, strojevi se prodaju da bi se mi namirili. Znači, mi smo njih ispoštovali, odradili smo svoje. A da strojeve zaista prodaju kako bi namirili dugove i isplatili radnicima plaće, potvrdio nam je i sadašnji upravitelj Sano Obuće. Roba koju smo zadnju prodali, 205.000 eura, nismo naplatili. Tako da trenutačno smo u velikim problemima što se tiče i plaća radnicima. Danas smo uspjeli isplatiti sva davanja, tako da radnici ostaju barem da imaju socijalno i to mirovinsko i tako dalje. I skupljamo, sad smo u toku je prodaja strojeva da bi mogli isplatiti plaće što prije. Ne? Problem je, ističe direktor Aralica, nastao još za vrijeme pandemije koronavirusa. Prošlo poduzeće koje je tu bilo, bili su isti radnici tu zaposleni, bilo ih je čak nešto više. Zbog problema s koronom je
otišlo u stečaj. Ne? Naime, ja još uvijek vraćam neka sredstva koja su dobijena za koronu na račun najma. Budućnost ove tvornice, slažu se radnici jednoglasno, nije nimalo izgledna. Ne vide gotovo pa nikakvu mogućnost opstanka, jer je većina strojeva već prodana. Ako sam ja svoje ispoštovala, da li ja puno tražim samo svoju plaću? Ja ne mogu doći ni u Virkom, ni u plin, ni ne znam gdje reći. Ja nemam, strpite se. Moja obitelj se više ne može strpiti. Ja ne znam na koji će se način riješiti, samo znam da mi svi želimo ovo što su nam dužni, jer smo pošteno radili, odradili, jer oba je otišla. Mi samo želimo da nam se daju novci, da nam se da plaća. Jer suprug i ja oboje radimo ovdje, ovdje rade majke i sinovi. I želimo svoje, na bilo kakav način da nam se dadnu papiri, da imamo nekakvu materijalnu, makar sa Zavoda za zapošljavanje. Uprava ne bježi od obveza, ali naglašavaju da moraju ispoštovati zakonske obveze. S druge strane, ne možemo ljude poslati na biro jer preko 20 osoba kad je u poduzeću, onda moramo imati savjetovanje i tako dalje. Mi moramo ih mjesec dana još držati prijavljene i to nam zakon inače drugčije ne dozvoljava. Tako da sad smo u velikoj krizi to duše. Ne? Što će biti sa 70 radnika ove tvornice i kakva ih sudbina očekuje, nažalost, je i itekako upitno. Uprava se još uvijek nada nekim novim narudžbama i daljnoj proizvodnji, no radnici u taj scenarij svakim danom vjeruju sve manje. Iz godine u godinu organiziraju brojne komemoracije i sportske događaje u sjećanje na poginule hrvatske branitelje. Braniteljske su udruge među najaktivnijima u Virovitičko-podravskoj županiji, pa ni ove godine nije izostala županijska potpora njihovim projektima. Za tu je namjenu u županijskom proračunu osigurano nešto više od 32 tisuće eura, a prije nekoliko dana braniteljskim su udrugama dodijeljeni ugovori o financiranju ukupno 37 projekata. Pod motom da se nikad ne zaboravi, hrvatski branitelji i 30 nakon Domovinskog rata čuvaju sjećanje na svoje poginule suborce. Organiziraju brojne komemoracije, hodočašća pa i sportske događaje, a financijska potpora za njihovo provođenje i ove godine osigurana u proračunu Virovitičko-podravske županije. Nominirali smo dva projekta. Uobičajeno HVIDRA Slatina radi memorialnu hodnju Mikleuš Četekovaca koju smo dobili 1000 eura. Drugi projekat je želimo se sjetiti dva preminula hrvatska branitelja dragovoljca Domovinskog rata. Nama jako bitna čovjeka sa prostora bivše općine Slatina. To su memorijali Ivan Vuti i Josip Meršić koji je jedan dragovoljac od 90. godine je preminuo policajac, nažalost. Županije ove godine su financirao ukupno 37 projekata koje je prijavilo 15 braniteljskih udruga. Ti se projekti većinom vežu za događanja koja potiče Domovinski rat. Na poginule hrvatske branitelje, na nestale hrvatske branitelje. Isto tako, znači, na sportske aktivnosti kao što županijski HVIDRA provodi maratone biciklističke, kao što se organiziraju raznorazne streljačke, kuglačke aktivnosti. Znači ima i sportskoga, ima i memorijalnoga, ima svega. Znači sve ono što udruge organiziraju ide samo u jednu cilj i svrhu. Znači to je promicanje vrednosti i sjećanje na poginule hrvatske branitelje. Za projekte braniteljskih udruga Virovitičko-podravska županija ove godine osigurala 32.300 eura. Iznos smo udvostručili u odnosu na prije dvije godine zato što smo vidjeli da doista su to aktivne udruge, braniteljske udruge su jedne od najaktivnijih udruga na području naše županije i doista su zavrijedili da se taj iznos poveća jer su i njihove aktivnosti svake godine i sve brojnije, a i sve više posjećene, tako da smo odlučili evo, izdvojiti ova sredstva koja su sada zajedno sa sredstvima koje dobije možda od gradova i općina dostatne da bi organizirali sve svoje aktivnosti. Ti projekti moraju imati svoju glavu i rep u smislu i organizacije i provedbe, jasno kasnije i pravda sredstva. Pomažu braniteljskim udrugama u provođenju projekata i brojni donatori te općine i gradovi, a izdašna je ističu i pomoć Ministarstva hrvatskih branitelja. Uz projekte za čije su provođenje sa županijom potpisali ugovore, u županijskom su proračunu za braniteljsku populaciju osigurana i dodatna sredstva.
organiziramo još i autobuse za dan sjećanja na pad Vukovara, za obljetnicu Bljesak i obljetnicu Oluja, tako da evo i tu organiziramo autobuse da bi svi branitelji sa područja županije mogli dostojanstveno obići i te obljetnice. Sve to kako se najslavniji i najteži dio novije hrvatske povijesti nikada ne bi zaboravio. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će biti djelomice sunčano, a poslije podne je rijetko moguć kratkotrajni pljusak. Više oblaka izgledno je tijekom jutra na jugu te navečer na sjeverozapadu zemlje, a u unutrašnjosti je moguć slab mraz pri tlu. Vjetar slab, ponegdje umjeren sjeveroistočni i sjeverozapadni, na sjeveru poslije podne jugozapadni. Na Jadranu umjerena i jaka bura, osobito podno Velebita, lokalno s olujnim udarima. Poslije podne u slabljenju i okretanju na sjeverozapadni vjetar, krajem dana na sjevernom dijelu i južni. Najniža temperatura zraka bit će između 0 i 5, na Jadranu od 7 do 12, a najviša dnevna većinom između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Prevladavanje vedrog vremena uglavnom bez oborine u unutrašnjosti Hrvatske ili uz malu količinu oborine na Jadranu bit će ugodno većini ljudi. Jedino bi povremeno i kratkotrajno uz više oblaka ili kišu meteoropati mogli biti malo lošijeg raspoloženja. Idućih će dana biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, mjestimice s kišom te pljuskovima, osobito u subotu u unutrašnjosti, a na Jadranu uglavnom u nedjelju. Vjetar na kopnu većinom slab, u nedjelju umjeren sjeveroistočni i sjeverozapadni, ponegdje na udare i jak. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura, poglavito podno Velebita za vikend s olujnim udarima, u subotu prolazno i sjeverozapadnjak te jugozapadnjak. I dalje će biti razmjerno svježe za doba godine. Prognozom završavamo i današnji dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite ponovno i sutra u 18.30. Do tada, doviđenja.